Zovem Sanjin Memišević, rodom sam iz Travnika i dokazani sam terapeut liječenja rekonektivnom bioenergijom. Svoj dar sam demonstrirao pred stotinama hiljada gledalaca na državnoj televiziji Bosne i Hercegovine. Bioenergija i bioenergetičari su sve češća pojava i u našoj zemlji. A novinari brojnih časopisa prati redovito moj rad i svjedoci su, pa recimo u najmanju ruku, neobjašnjivih izlječenja. U svom radu Memišević koristi dar koji posjeduje da prelaženjem ruku iznad tijela pacijenata otkriva izvore njihovih tegoba. Iz Travnika nam dolazi Sanjin Memišević, terapeut rekonektivnog liječenja. Jel sam ja to dobro rekla? Dobro ste rekli. Dobro jutro, Sanjine, dobro nam došli. Hvala, dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Šta je to rekonektivno liječenje? Pa rekonektivno liječenje je jedna od najprirodnijih, najefikasnijih metoda za liječenje ljudskog organizma poznata u današnjem svijetu. Sa njom vlada vrlo mali broj terapeuta. Ona se zasniva na istim principima kao i bioenergija ili reiki, samo što je rekonektivna energija puno jača i efikasnija. Klijenti često saopštavaju da osjete različite fenomene kao što su svjetlosti, boje, hladnoću, vibracije, toplotu i tako dalje. Ali se svi slažu u jednom da je ovo jedno prelijepo i nezaboravno iskustvo. Na kojem principu ovo funkcioniše? Pa ljepota i efikasnost ove metode je da energija prepoznaje sama probleme vašeg organizma i sistematski ih iscijeljuje. Šta znači sistematski? Znači da iscijeljuje vaš organizam od akutnog pa sve do onog najmanjeg problema za kojeg niste ni znali da imate. Ovo je metoda koja liječi uzrok, a ne posljedicu. Moja lična definicija bolesti je da je bolest je samo signal našeg organizma da sa njim nešto nije u redu. Bolest se stvara godinama prije u našim energetskim tijelima, prije nego što se ispolji u našem fizičkom tijelu. I ljudi se često vrlo brzo pomire sa nekim takozvanim neizlječivim stvarima, da je to prosto nevjerovatno. A ja idem logikom, ako je nešto došlo u naš organizam, nema razloga da iz njega isto tako i ne ode. Na ovom mjestu želio bih da izvršim prezentaciju u stvari kako funkcioniše ljudski organizam. Mi sebe doživljavamo previše fizički, ali u Milanu, u institutu za bioenergiju, naučnici su uspjeli sa specijalnim aparatima da uslikaju oko čovjeka 7 energetskih blokova. I svaki blok ima svoju funkciju. Ovdje vidimo kako je glavni vod energije ulazi kroz vrh glave i prolazi kroz kičmu, izlazi između nogu i ulazi u zemlju i isto tako kako se vraća. Tu ćemo vidjeti energetske centre koji odgovaraju svaki za neku od žlijezda u našem organizmu. Bolest u stvari nastaje prvobitno u ovim energetskim blokovima, ali mi to naravno ne vidimo. Ona je isto također naučno dokazano da se ona stvara i godinama prije nego što je mi osjetimo, to jest bude primjetna u našem fizičkom tijelu. Znači, bolest je samo signal organizma da nešto sa njim nije u redu. Na ovoj fotografiji vidite kako bi to trebalo da izgleda optimalno naša energetska tijela. Najlakše mi je objasniti ljudima kojim je ova tematika strana, kao svima je poznat ozonski omotač oko planete Zemlje i da nas on štiti od negativnih zračenja. Pa smo čuli često kako kaže pazite se opasnog sunčevog zračenja, jer tu i tu postoji ozonska rupa. Na istom principu funkcioniše i to naše zaštitno energetsko tijelo. Na ovoj fotografiji vidimo šta se dešava kad dođe do poremećaja u našem energetskom tijelu ili tijelima. Znači, problem, to jest uzrok svih bolesti, je u energetskim tijelima,
a posljedice se nalaze u fizičkom tijelu. Zato je često problem što kod mnogih bolesti ne možemo naći lijek, zato što liječimo posljedicu, a ne uzrok. Znači, mi da bi ozdravili, moramo da ovo naše energetsko tijelo koje vidimo, jedan primjer kako se je smanjilo, kako je začepljeno, kako je blokiran protok energije, znači da je vratimo, da vidimo ovdje kako izvlači energiju iz našeg energetskog tijela, da je vratimo u prvobitno stanje, da bi vratili onu našu životnu energiju i naravno sa tim i zdravlje. Šta kaže nauka o ovoj metodi? Pa moj kolega, terapeut, Amerikanac, dr. Perl, je na ovu temu govorio pred Ujedinjenim narodima, pred svjetskim stručnjacima iz medicine i drugih naučnih oblasti i mislim da to samo po sebi sve govori. Najčešći problemi zbog kojih mi ljudi dolaze su definitivno stres koji mnogi zanemaruju, a on je svjetski uzročnik smrtnosti broj 1. Na drugom mjestu je problem vratne kičme koja uzrokuje mnogo drugih problema, a nerješivi su za modernu medicinu. Generalno nema bolesti i problema zdravstvenih problema sa kojim se nisam susretao u svom radu. Želio bih da spomenem jedan slučaj s početka mog terapeutskog rada koji je sigurno obilježio moj rad i karijeru kao terapeuta i dao mi podstrek u daljem radu. Radi se o djevojki iz Zenice po imenu Ilhana, koja je došla sa vrlo rijetkom bolesti, dijagnoza sjene na mozgu, imala je dnevno po 30 epileptičnih napada najmanje, vrlo teški, morala je stalno biti pod kontrolom, čitava lijeva strana je bila oduzeta, imala je problem sa govorom i to je se dešavalo 12 godina prije nego što je došla kod mene na terapiju. Naravno, ne trebam da govorim da je dotadašnje liječenje u zemlji i inostranstvu nije pomoglo. Pitao sam majku na početku sa kakvim bi ona rezultatom liječenja bila zadovoljna. Ona je rekla skromno da bi bila zadovoljna da joj se urijede epileptični napadi. Ono što smo mi napravili nakon 2 mjeseca je bilo da ona kao da se probudila iz nekog sna. Imala je 12 godina prazninu, ničeg se nije sjećala osim tog vremena prije bolesti i vremena kad smo počeli raditi sa njom. Poslije 2 mjeseca ona je mogla normalno govoriti, normalno hodati i od nekih 900 epileptičnih napada mjesečno imala je jedan ili nijedan epileptični napad i to u vrlo blagom obliku. Sljedeći slučaj koji je obilježio moj rad je jedna prelijepa djevojka koja je rođena sa Downovim sindromom, a desio je se u nekoj njeznoj 21. godini problem da joj je oko izašlo iz očne duplje i trebalo je hitna transplantacija rožnjače da ne bi oko iscurlo. Otišla je na kliniku Svjetlost u Zagreb, međutim sve je bilo spremno za transplantaciju, ali njezino srce je bilo u jako lošem stanju, ljekari nisu smjeli da je stave pod anesteziju. Nekim putevima preko poznanika je čula za mene, došli su kod mene na liječenje. Poslije par dana vidljivi su bili rezultati na njezinom oku. Nakon 10-ak tretmana utvrđeno je da se oko povuklo u njezinu u svoju duplju i na čuđenje ljekara to oko koje je već bilo, znači mliječno, staklasto, to je mrtvo tkivo, ona je ponovo progledala na to oko, što su potvrdili konziliji ljekara
u Zagrebu i po njihovim riječima nije poznat slučaj u medicini da se oko kod takvog pacijenta vratilo uopšte u svoju duplju, a još veće čudo je da ona vidi na to oko. Također je utvrđeno na klinici u Tuzli da je njezino srce poslije mojih tretmana sasvim u redu. To je jedan vrlo bitan slučaj, jer sama bioenergija ne prepoznaje da se može ili nešto drugo što je poznato ljudskom umu da se mrtvo tkivo može vratiti. Treći slučaj je dječak iz Srbije na kojeg sam, da li slučajno ili igrom sudbine, nekome uključio u grupu na Facebooku za njegovu pomoć, koji od djetinjstva nije mogao ne da hoda, nego uopšte da samostalno stoji na svojim nogama, a to se vidi na videu koji je majka postavila na zid Facebooka u grupi za pomoć malom Teodoru. Javio sam se u želji da pomognem tom dječaku, majka je to prihvatila i već nakon prvi par tretmana dijete je samostalno počelo da stoji na svojim nogama. Nakon određenog broja tretmana dječak je sve više i više napredovao da bi na kraju samostalno prohodao, što je snimalo više puta televizija u Srbiji. Dječak danas samostalno funkcioniše, samostalno hoda, pored dijagnoze koja je bila nimalo obećavajuća. Još jedan od slučaja koji me posebno dojmio, jedna divna starca, 38. godište, koja je došla kod mene 10 godina poslije moždanog udara. Čitava lijeva strana je bila oduzeta. Na videu koji ćete pogledat ćete vidjeti kako energija, prvi tretman pokreće njezinu oduzetu ruku. 10 godina je bila, znači, oduzeta i evo vidite na ovome videu kako njezina ruka počinje da se kreće i njezin komentar na to sve. Je li još osjećate težinu na vratu? Ne. Prošla je? Ne, to samo ruka od ramena. Odlično. Rekonektivna bioenergija i sport. Postavlja se pitanje da li rekonektivna bioenergija može da pomogne sportistima i kod takozvanih sportskih povreda. Ne samo da može, ona to već uveliko i čini. Brojni su primjeri u najmanju ruku neobjašnjivih izlječenja kod kojih se sportisti vrlo brzo oporavili i povratili prvobitnu formu. Znači, uticaj bioenergije na tijelo sportiste je višestruka. Naučno je dokazano da se bioenergijom može podići psihofizička sposobnost sportiste i do minimalno 30%. Bioenergijom se također može preventivno djelovati tako da se spriječi povreda, odnosno umanji rizik od povrede. Također, kada se desi povreda, ako se odmah nakon dešavanja iste bioenergetski djeluje na sportistu, u mnogo slučajeva ta ista povreda se može anulirati. Bioenergijom se može također ispjeći i operativni zahvat ili ako je isti već se desio ili je neophodan, ubrzava se vrijeme, to jest proces oporavka od 3 do 5 puta. Također, sportisti koji su vrlo umorni nakon napornih priprema
treninga ili utakmica tretiranjem bioenergijom se osjećaju potpuno odmorno i fit. Također se uspješno rješavaju takozvani fantomski bolovi, gdje je sportista klinički zdrav, a ima problem koji ga ometa da se normalno bavi sportom. Nije zanemarljiv utjecaj ni bioenergije koji poništava, to jest odstranjuje negativni utjecaj okoline na psihu sportiste. Ali opet, generalno, bioenergija je najefikasnija i najdjelotvornija kad se primjenjuje kod zdravih sportista kao vid energetske masaže. Mogućnosti djelovanja bioenergije u najmanju ruku nisu ograničeni, jer bioenergija je jedina metoda koja obuhvata sve segmente terapijskog djelovanja. Preventivu, dijagnozu, liječenje i rehabilitaciju, a sve na prirodan način. Bioenergija, znači, kao takva nema nikakve negativne utjecaje na tijelo sportiste i preporučuje se i mlađim uzrastima, jer drastično ubrzava i poboljšava psihofizički i sportski razvoj djeteta. Napomenuo bih da sam svojim bioenergetskim tretmanima vratio sportu višestruku državnu prvakinju Bosne i Hercegovine i Hrvatske Ljubicu Nevjestić. Moje ime je Ljubica Nevjestić, prvakinja sam Bosne i Hercegovine Zidani Tegova već par godina. Trenutno koristim usluge Sanjina koji me jako pomogao u mojim problemima koje je stvorio i sport i ostali životni tempo. Karijera mi je čak bila u pitanju, imala sam ozljedu ruke koja je, hvala Bogu, uspješno sanirana saniranim tretmanima. Također bih napomenuo slučaj mladog rukometaša, travnika Aca Abazovića, kojem su bili pokidani ligamenti i sumnjalo se u nastavak njegove karijere. Poslije mojih bioenergetskih tretmana, on danas bez operativnog zahvata normalno se i dalje bavi profesionalnim sportom. Zovem se Aca Abazović, igram u rukometnom klubu Orec Travnik. Na jednom od utakmica dobio sam težu povredu ligamenata koljena. Na prvi pogled govorilo se i o operaciji koja se trebala uraditi, ali na preporuku klubskog kolege došao sam do Sanjina Memiševića, bioenergičara iz Travnika, koji mi je rekao odmah, i on je rekao da je to teža povreda ligamenata, ali s pomoć njega i njegovih ruku, da od Boga prošlo je bez operacije i danas se dobro osjećam. Nakon 2 mjeseca, kao da se nisam ni prestao baviti rukometom. Moja poruka za kraj je da mnogi koriste ovu metodu kao preventivu, jer može da spriječi bolest u nastanku. Također se preporučuje kod sportista jer podiže njihove psihofizičke sposobnosti i smanjuje rizik od povreda. Želio bi svakom da ovo posmatraju kao ulaganje u svoju budućnost, da bi sa malo truda i volje svoj život učinili ljepšim i zdravijim.